Velik pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Kao što vidite i po samom klipu, u današnjem video ću vam pokazati kako se da jedan običan game solo arene kad imaš 10.000 poena. Obavezno da bacite like, subscribe. I zašto radim ovaj video, jer pola vas, mislim većina vas, nema 10.000 poena i ne zna kako izgleda jedan game u 10.000 poena areni. I vjerojatno pola vas misli, a to je ono stekano, puno ljudi u zadnjoj zoni. Ne ljudi, to ćete tek sad vidjet. Obavezno bacite subscribe, bacite like. Zaprate me na instagram.ljubici23, uzrećam followere ko me zaprati. To je bilo to, supportam item shopu Invictus Leon. Lajkite, subajte se, komentirajte nešto, danje svima srca. I to je bilo to, vidimo se i pozdrav.
Uff.